Antiljubavna. Vragu. Što ja doista znam o ljubavi? Kad malo bolje razmislim, ništa. Sve ovo što danas prolazi nije ni blizu mojem shvaćanju te riječi. Često sam drugim ljudima držao svoje duge i patetične monologe o tome kako trebamo vjerovati u emocije. Nisam ni mogao vidjeti pravu sliku jer sam cijelo vrijeme živio u oblacima i pisao stihove posvećene upravo toj riječi. Moguće je da sam tako počeo razmišljati iz tog razloga što sam pogledao previše ljubavnih filmova. Ili sam samo htio vjerovati da se takve priče mogu dogoditi izvan filmskih kadrova. Ma tko to zna? Možda bi se i mogle dogoditi kada bi ljudi bili sposobni istinski voljeti.